Bok, ja sam Karlo Kamenar, rođen sam u Zagrebu, imam 24 godine. Prošao sam nogometnu školu u Dinamo, nakon toga sam otišao u Lokomotivu, igrao jednu godinu u trećoj ligi u Zagrebu. I poslije toga 4 sezone u Rudešu i eto sada me udove u Osijek. Za mene Osijek bio uvijek klub u vrhu HNL-a. I kad god sam igrao, bilo mi jako teško i bili su jedna od boljih momčadi za mene. U Osijeku nema prostora za jednu kamo ili dvije loše utakmice, odmah padaš pod pritiskom. Ali mislim da sam ja čvrsti i jako u glavi i da će biti sve u redu. Vežu me lijepe uspomene, prva utakmica u prvoj ligi protiv Osijeka i odmah sam zabio taj gol. Nadam se da mi navijači neće zamjeriti.